U Novoj Gradiški danas je bilo sve u znaku trećeg festivala kave i slavonskih kolača. Tradicionalna gastronomska manifestacija u organizaciji turističke zajednice grada i novogradičkih ugostitelja spojila je i ove godine povijesnu baštinu, tradicijsku kulturu, folklor i turističku gastro ponudu. Želja nam je kroz tu manifestaciju zaista bilo povezati svu turističku ponudu i sadržaje koje mi zapravo možemo ponuditi u našem gradu. Tako da smo evo kroz naše ugostiteljske objekte ponudili i priču o povijesti Nove Gradiške i naravno ponudili slavonske kolače i na kraju evo to sve upotpunili kulturno-umjetničkim programom s sudjelovanjem naših kulturnih umjetničkih društava, evo Matice Hrvatske umirovljenika i našeg folklornog ansambla mladih. Ideju za organiziranje ovakve manifestacije koja će doprinijeti jačanju ugostiteljske ponude i privući građane i njihove goste željne događanja podržali su brojni ugostitelji. Ja sam evo jednom predložila što bi napravili da otvorimo ugostiteljske objekte, da oplemenimo i potpunimo njihovu ponudu, da to nisu samo klasični kafići u koje ćeš doći, provesti neko vrijeme i otići, nego da zaista u tim njihovim objektima postoje posebni nekakvi sadržaj koji će im naravno dovesti veći broj posjetitelja. Odmah su zdušno prihvatili tu moju ideju i evo nekako smo zajednički došli do ove manifestacije. Ovo je samo još jedan u nizu sadržaja kojim se namjerava promijeniti kulturna slika grada, vraćajući Novoj Gradiški obilježja urbanosti. Podrška stiže i od gradske uprave. Naravno da će grad sve ove manifestacije koje su ovakvoga oblika podržati i uvijek stojimo iza toga. Hvala evo Dinki koja se potrudila da i ovakva manifestacija zaživi u gradu Novoj Gradiški, evo da je uspješno organizirana i ove godine. Nadam se imamo mi još raznoraznih ideja da će u Novoj Gradiški biti još taj sigurno društveni život pojačan, da će biti još sigurno više i manifestacija. A zadatak ugostiteljima bio je osmisliti novu kreativnu kavu na meniju nazvanu imenom znamenite osobe iz novogradiške povijesti. Naša kavica je Karlo Dijeneš, naš poznati ljekar vamo sa područja Nove Gradiške. Jako dobar, fin čovjek koji je pomogao razvitku grada, ljekarništva. Danas imamo posebnu kavu. Kava Josip Pintarić Puco. Znači Puco je bio pjesnik, umjetnik, svi su ga znali. Čovjek od navike je bio. Svugdje je zalazio, navodno nam kaže da zalazi vamo kad je bio stari kafić tu otvoren. Ovo je naša kava, kava kavane Exit, dr. Ivo Kramarić. Ivo Kramarić, doktor koji je najzaslužniji za proglašenje Nove Gradiške, dan 1930. Nakon prijepodnevnog guštanja u slatkome i kavi, novogradišćani su imali prigodu vidjeti i prvu smotru Slavonija Vesela u organizaciji folklornog ansambla mladih, uz natjecanje u kuhanju trganaca i dječjim tradicijskim igrama, ali i izbor najljepše djece u narodnoj nošnji.